Ne treba, ne treba. Inače je od ovoga aparata. Sad idem gore sekundu, imamo još 5 minuta. Idem gore provjeriti kako se čuje, samo da vidimo ovo kako se čuje, da li... 1, 1, 2, 1... Sekirajte se ništa. To sam ja trebao vas upozoriti, a nisam vas upozoriti. Ne, sam ja to stavio u ništa, ne. Nema veze. No. Samo ćemo malo glasnije govoriti, to je to. To mi neće biti teško. Da. A pustit ćemo mikrofone da izgleda da je profesionalno. Pa 5 minuta imam još, a to su specifični kabeli. I ovi su mi ostali unutra, moram ih prvo izvaditi van jer neće dati. Jer on sad misli da treba iz njih izvući zvuk, jer su oni sad uključeni. Tu su mi ostali unutra, ovi pinovi. To moram s klještima izvaditi, pa ne sekirajte se ništa. Kako za to? E, samo stanite, molim vas, ovaj zambon možda da vidimo kako se čuje. Ništa, ništa. Sve će to biti dobro. Jer jako je odzvanjava. Pa ako budemo glasni, to će se dobro čuti. Dobro. Idem gore samo jedan rad. Nadajmo se.
Dobre. Da li je ovaj gol? Od kolegice. Gledam kako je učinio. Da, da, baš sam je i ja hvalio neki dan. Odlično. Čitaš ti? Možemo si postaviti
pitanje suprotno od ovoga, da nam to pomogne da znamo za što se trebamo gledati. Koliko se stvarno trudimo oko toga zajedništva, zajedništva u crkvi, zajedništva u obitelji, zajedništva u svojoj školi, u domovini u kojoj živimo. Evo, pokajmo se na svoje grijehe, molimo Boga oproštenje, da možemo radosno slaviti Sveta Otajstva. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braća, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedino rođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagnjče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Bože, ti si sav svijet prosvijetio propovjedanjem svetog apostola Pavla. Danas slavimo njegovo obraćenje. Daj nam po njegovu primjeru težiti k tebi i ljudima svjedočiti tvoju istinu. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Bome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje djela apostolskih. U one dane Savao sve ljudim zadahnom prijetnjom i pokoljem prema učenicima Gospodnjim, pođe k velikom svećeniku, zaista od njega pisma za sinagoge u Damasku, da sve koje nađe od ovoga puta, muževe i žene, okovane dovede u Jeruzalem. Kad se putujući približi Damasku, iznenada ga obasja svjetlo s neba, sruši se na zemlju i začu glas što mu govoreše: Savle, Savle, zašto me progoniš? On upita: Tko si ti, Gospodine? A on će: Ja sam Isus kojega ti progoniš. Nego ustani, uđi u grad i reći će ti se što ti je činiti. Njegovi suputnici ostadoše bez riječi. Čuli su doduše glas, ali ne vidješe nikoga. Savao usta sa zemlje. Otvorenih očiju nije ništa vidio, pa ga povedu za ruku i uvedu u Damask. Tri dana nije vidio, ni jeo, ni pio. U Damasku bijaše neki učenik imenom Ananija. Njemu u viđenju reče Gospodin: Ananija. On se odazvao: Evo me, Gospodine. A Gospodin će mu: Ustani, pođi u ulicu zvanu Ravna i
kamenom sabla. Eno, moli se i u viđenju vidje čovjeka imenom Ananiju, gdje ulazi i polaže na nje ruke da bi progledao. Ananija odgovori: Gospodine, od mnogih sam čuo o tome čovjeku, koliko je zla tvojim svetima učinio u Jeruzalemu. On ima od velikih svećenika i punomoć okovati sve koji prizivlju ime tvoje. Gospodin mu odvrati: Pođi, jer on mi je oruđe izabrano da ponese ime moje pred narode i kraljeve i sinove Izraelove. Ja ću mu uistinu pokazati koliko mu je za ime moje trpjeti. Ananija ode, uđe u kuću, položi na nju ruke i reče: Save, brate, Gospodin Isus, koji ti se ukaza na putu kojim si išao, posla me da progledaš i napuniš se Duha Svetoga. I odmah mu s očiju spade nešto kao ljuske, te on progleda, pa usta, krsti se i uzrši hrane, okrijepi se. Nekoliko dana provede s učenicima u Damasku, te odmah stade po sinagogama propovijedati Isusa, da je on Sin Boži. Koji ga god slušaku, izvan sebe govoraku: Nije li ovo onaj koji je u Jeruzalemu istrebljivao sve koji ime ovo prizivlju? Pa je i ovamo zato došao, da ih okovane odvede pred velike svećenike. Sava pak, sve silniji, zbunjivaše Židove koji prebivaku u Damasku, dokazujući: Ovo je Krist. Riječ Gospodina. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svi narodi. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Aleluja! Putem ide jedan čovjek koji progoni kršćane.
Dakle, ima čak i pismo kojima piše da može i da ima pravo pohvatati ih i osuditi i odvesti ih na suđenje i kasnije na smrtnu mučenje. Dakle, nije krenuo kao prijatelj, nego suprotno. Ali Bog je čudesno učinio jedan zahvat u njegovom životu, koji ga je toliko duboko promijenio, da je kasnije doista shvatio ozbiljno ovaj evanđelski odlomak koji smo čuli. Dakle, idite po svem svijetu i propovijedajte evanđelje. Dakle, sveti Pavao živi u vremenu kojemu se je puno teže kretati nego danas. Nije bilo ni automobila, ni aviona, a obišao je veliki dio svijeta u ono vrijeme koje je bio poznat posebno ovdje Sredozemlje. Evo, obišao je puno kršćanskih zajednica koje su iz početka zapravo se njega bojali. Čuli su oni da njega ima tamo neki Pavao, jako je učen i zna što čini, ali ne prihvaća ono što mi vjerujemo, da Isus Krist doista živi. U prvoj crkvi je bilo jako važno upravo živjeti ovu vjeru da je Krist živ i prisutan. I zato se često naglašava baš ovaj odlomak koji se danas pročita kao evanđelje, gdje se Isus nakon uskrsnuća ukazuje svojim učenicima. Kada čitamo takve odlomke, onda često puta pomislimo, kad bi se sad meni ukazao Isus, onda bi meni bilo lakše, ja bi lakše bio kršćan. Ali čini se da to baš i nije tako, jer imamo u tom zboru apostola i neke koji su kasnije otpali, ne samo apostola, nego i drugih učenika, jednostavno nisu bili predani onime što je imao sveti Pavao, to je srce. Dakle, sveti Pavao je htio srcem služiti Bogu i to je najvažnije, to je važno za svakog od nas. Takve ljude tražimo i ovih dana u molitvenoj osmini, kada molimo da svi mi koji smo kršteni budemo jedni, to je bitno, to su kršćani. Dakle, kod god je kršten, meni je brat. Evo, kada dođe i kaže da ja sam, to mi je jako bitno. Ako si kršten, onda smo mi jedno u onim temeljnim stvarima. Onda ovdje dalje kasnije, kada jedan tumačio što je to krštenje, onda kaže, to ti je kao da posije sjeme, onda nikne plica i to je najvažnije, bitno da je to prijavno. A kasnije, kako će se to razviti, kako će biti forma toga drva, to je manje bitno. Ali je bitno da smo mi, bitno je da smo svjesni toga da je Bog dao da se to sjeme zasije, isplija i onda kasnije, kad se počne razvijati, mi bi često puta htjeli da se to uvijek razvija po moju. Evo i vi djecu znate, kad te netko naljuti, onda obično je početak, ako ne čini po tvoju, onda se najlakše naljutiš. To je vrlo opasno za nas vjernike. Dakle, mi se trebamo pitati da li činimo po Božju, da li se doista trudimo, učimo i na vjeronauku i na misi slušati Boga. Evo i to smo jučerašnje nedelje upravo htjeli, učiti se osluškivati Božji glas. Evo i ovo što sada činimo liturgija nam je pomoć u tome i zato je jako važno tišina kod mise, jako je važno da zajednički molimo, ali ne moramo bar sve govoriti svima. Neke stvari mogu biti u intimi našeg srca u tom intimnom odnosu s Bogom. Evo pa, zahvaljujemo Bogu da smo kao kršćani različiti. Jer različitost je ono što nas veseli. Na proljeće, kad dođemo na neku livadu, toliko cvijeća, šarenoga, različitoga, i to čini ljepotu. Ne ono, kad dođeš na neko polje, jer u današnje vrijeme, onda sve to oko špavi složeno, ali to nema neke posebne ljepote. I Bog ne čini tako, nego Bog upravo u različitosti pokazuje svoju svetost, svoju ljubav. Evo i sveti Pavao je bitno različit od velike većine nas kršćana po cijelu povijest. Jer niko od nas se neće moći pohvaliti, e, ja sam kao Pavao, ali ne daj Bože da bi se to uopće usudili govoriti, ali Bog i kroz naš život sigurno želi učiniti nešto veliko i lijepo, samo trebamo biti otvoreni za njegov plan i program kojega ima s nama. To znači biti sretni. Amen.
pomolimo se Isusu Kristu, vječnom pastiru crkve. Njemu iznesimo svoje vapaje po zagovoru svetih apostola, osobito svetog Pavla. Svojim svjetlom obasjaj i svojom snagom okrijepi, Gospodine, našeg svetog oca Franju i biskupe naše Ivana i Matu, nasljednike svetih apostola i sve svećenike, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svojom providnošću vodi i svojim blagoslovom blagoslovi sve vjerovjesnike i vjeroučitelje. Gospodine, usliši nas. Obdari darom Duha Svetoga sve naše propovjednike, da Tvoju riječ navještaju nadahnutom riječju i životom u skladu s učiteljstvom crkve, molimo te. Gospodine, usliši nas. Probudi u svim vjernicima apostolski žar i revnost i daj svima apostolsku nagradu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Tvome milosrđu, Gospodine, preporučujemo sve pokojne pape, biskupe, svećenike i vjeroučitelje. Smiluj se svima i uvedi ih u zajednicu svojih svetih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sveti Oče, usliši molitve svoje zajednice i daj da se Tvoje kraljevstvo širi i raste po Tvojoj milosti, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Prinosimo kruh, jedemo tijelo Kristovo, prinosimo kruh, jedemo tijelo Kristovo, i jako mnogi jedno smo tijelo, zajedno. Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, slavimo tvoje otajstvo, daj da nas Duh Sveti prožne svjetlom vjere, koji je trajno prosvjetljivao apostola Pavla, da širi tvoju slavu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Tvoje srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svakije zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče svemogući vječni Bože. Ti, pastiru vječni, ne napuštaš svoga stada, već ga po svetim apostolima trajno štitiš i čuvaš. Ti danas upravljaš crkvom onim pastirima koji je predvode u ime Tvoga Sina. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave kličemo bez prestanka.
Svet, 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 Gospodin Bog Sabao, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha Svoga, osveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze duh, tebi zahvali, razmoli i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalješ, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalješ moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, tu života i kale spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupima našim Ivanom i Matom i sveukupnim sveđenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća, i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zamijenimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zadušnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Pavlom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Hristu i s Hristom i u Hristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen. Nema pjesme, nema teksta koji se moli na toliko jezika na svijetu, kao što je molitva Gospodnja. I to je molitva koju svi mi kršćani molimo svako na svom jeziku. Bogu smo na tome zahvalni. I baš se u tome vidi kako smo donekle uspjeli ostvariti onaj Isusov zadatak o snazi njegovog duha, da širimo njegovu slavu po cijelom svijetu. Evo, molitva Gospodnja i upravo ono što nam daje snage da možemo živjeti kao kršćani. Da smo uvijek svjesni da nam je Bog Otac, da je On onaj koji nas podržava uvijek u dobru. Pa jedna od ovih stvari je i to da molimo za zajedništvo Kristove crkve, da svi mi koji smo kršteni u njegovo ime, doista i budemo jedni. Molimo skupa. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. I s duhom Tvojim. I da hoćemo, ne možemo si pružiti ruku, ali evo naša blizina se može očitovati na druge načine, a to je prije svega molitva, i evo mislimo i u ovoj prilici na sve one koji su sada negdje daleko od svoga doma, ali pomažu drugima, mislimo i na one kršćane koji su razasuti po cijelom svijetu i po različitih poteškoća i nemoga. Ja naše Boži, koji oduzima naš grijehe svijeta, smiluj nam se. Ja naše Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Ja naše Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo, jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago pozvanima na gozbu jaganče. Gospodine, nisam dozvojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Zato, ako izgubi volju da se popravi i
oni koji su najgori, koji završu u zatvoru, i za njih vjerujemo da mogu biti bolji. I zato nikada ne trebamo gubiti nadu, ni onda kada je teško. I u ovom vremenu u kojem mi živimo, sigurno je teško. I jedan svećenik je ovih dana govorio, kaže, moramo se neprestano pitati što nam Bog želi poručiti s ovom koronom, s ovim potresima. To je najbitnije. A da bi to mogli otkriti, trebamo imati dobro srce. I to upravo vidimo kod Pavla. Dakle, Pavao je bio tako revan za Boga. I to nemamo nikada zaboraviti. Kada služimo Bogu, kada želimo Bogu služiti, onda smo na pravom putu, onda idemo prema jedinstvu. Kristove crkve više neće biti najvažnije kojoj crkvi pripadam, nego da li doista Kristu služim. Da evo neka nam Gospodin pomogne da od vas najmanjih djece do nas starijih doista budemo na tom Pavlovom putu. Dakle, na putu gdje nas sigurno čeka obraćenje po Božoj milosti, kad i kako će to biti, to ćemo vidjeti, ono se malo šalimo nekad i neka mi se to ne zamiri. Kažemo da je Bog morao Pavla služiti s konja da bi se obratio, ali to nije istina. Dakle, Pavlo nije jako vjerojatno na konju, nego se to dogodilo drugačije. Boga je spustio, prizemljio u njegovoj oholosti, umišljenosti, evo pa tako i nama to često puta potrebno. Zato molim jedni drugi. Gospodi s vama. I s Duhom Tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Kao Marija.